Poštovani gledatelji, lijep pozdrav na početku nedjeljnog dnevnika Vinkovačke televizije. U Hrvatskoj se obilježava Dan antifašističke borbe u spomen na osnutak prve naoružane antifašističke postrojbe u Hrvatskoj i okupiranoj Europi u Drugom svjetskom ratu, prvog sisačkog partizanskog odreda koji je osnovan 22. lipnja 1941. godine u šumi Brezovica pokraj Siska. Osim središnjeg obilježavanja kojemu je nazočio državni vrh, dodajmo kako je u Vinkovcima Dan antifašističke borbe na gradskom groblju obilježila gradska organizacija SDP-a. Ani na državni praznik ne manjka politiziranja, pa je tako ministar rada i mirovinskog sustava Mirando Mrsić odgovorio predsjedniku HSU-a Silvanu Hrelji, koji ga je prozvao za političku kratkovidnost, oportunizam i izostanak dijaloga. Hrelja smatra da su preporuke Europske komisije o pomicanju dobne granice na odlazak u mirovinu na 67 godina upravo posljedica takvog ponašanja, no Mrsić kaže da se HSU nije protivio najavama o produženju radnog vijeka. Za utorak je najavljena skupština INE. Prvi čovjek vlade Zoran Milanović ne očekuje puno, no ponovio je da se hrvatski nacionalni interes Hrvatske u INI može zakonski zaštititi. Postoji ta pravna mogućnost prema svemu što smo gledali da se zakonskom odredbom zaštiti nacionalni interes u smislu stjecanja vlasništva nad energetskom kompanijom od pravnih osoba koje su izvan Europske unije. Ponavljam, mi smo vlasnici 45%, a MOL je vlasnik više od 45% i to je kupio i to može prodati. Prema tome nije nam svejedno ukoliko se to dogodi, kome se prodaje, o tome se radi. Dakle, ta vrsta zaštite je nešto na čemu ćemo inzistirati i primjeri postoje u Italiji i Belgiji, rekao je Milanović komentirajući pregovore s MOL-om oko INE. Obilježena je 25. obljetnica osnutka Hrvatske demokratske zajednice. Održan je 16. izvještajni sabor stranke. Predsjednik HDZ-a Tomislav Karamarko, podnoseći izvješće o radu stranke između dva sabora, istaknuo je kako su Hrvatsku demokratsku zajednicu vratili gdje i pripada, te da je stranka danas ujedinjena i konsolidirana, a naglasak je stavio na kontinuitet izbornih pobjeda. Također najavio je Karamarko i nastavak tog niza, odnosno pobjedu na predsjedničkim i parlamentarnim izborima. Ujedno je ovo i središnja tema nedjeljnog dnevnika. U nastavku podsjećamo na naglaske s HDZ-ovog sabora na kojemu su među izaslanicima u Zagrebu bili i članovi Hrvatske demokratske zajednice s područja Vukovarsko-srijemske županije. Četvrt stoljeća od utemeljenja državotvorne stranke njezini članovi predvođeni predsjednikom Tomislavom Karamarkom ponosni. Stranku su, kažu, vratili tamo gdje joj je mjesto. I što je najvažnije, ističe Karamarko, HDZ je sada stranka koja zna na čemu je utemeljena, za razliku od prije dvije godine kada, prema njegovim riječima, u HDZ-u nije bilo mjesta Tuđmanu i njegovoj povijesnoj ulozi. Za zbijanje redova predsjednik HDZ-a zahvaljuje na angažmanu svim članovima te se osvrće na činjenicu da je pobjedničkom ritmu koji su drži sada uhvatili prethodilo teško razdoblje. Hrvatska demokratska zajednica bila je na koljenima opterećena posljedicama teških koruptivnih afera. Možemo reći i ovo, kako je HDZ prije dvije godine bio stranka bez ideologije, ideološki se po malo čemu razlikovala od svojih političkih konkurenata. A što je bilo najgore, za doktora Franju Tuđmana nije bilo mjesta u takvoj stranci. Često sam tada znao govoriti kako je HDZ ostao bez svog ideološkog temelja i postao po onoj biblijskoj poput bljuta bez sola. I to sam govorio jer sam tako osjećao, jer sam iz razgovora sa članstvom shvatio da i članstvo tako osjeća. Nakon što sam izabran za predsjednika, već sam prvog dana rekao i to stalno ponavljam, korupcija i nepoštenje vani, a poštenje, marljivost, domoljublje na crkvu Hrvatsku demokratsku zajednicu. Također, ponovit ću ovo, dok sam ja predsjednik stranke, više se nikad nitko neće koristiti članstvom za osobno bogaćenje. Takvi su već otišli, a ako kod nekih još postoje takve nakane, najbolje da što prije sami odmislila se demokratske zajednice.
Kritički se Karamarko osvrnuo na aktualnu vladu i pobrojao dio onog što im zamjera od dolaska na vlast. Tako je prema njemu pogrešno bilo ukidanje pokroviteljstva nad Blajburgom, nametanje građanskog odgoja Lex Perković, ali i uvođenje dvojezičnosti u grad heroj. Istaknuo je i kako je zaboravljeno sve hrvatsko s naglaskom na žrtvu svih branitelja u Domovinskom ratu, a posebice onih koji su položili živote u obrani domovine. Ako su ih oni dali za ovu zemlju, mi imamo obvezu živjeti za Hrvatsku, rekao je Karamarko. A sudeći po aktualnom stanju u državi, Kukuriku vlada ne djeluje na tom tragu, ne snalazi se, ističe oporbeni vođa i dotiče se neumoljivih brojki kada je riječ o ekonomskom stanju. Naš BDP pada već 11. odnosno 12. kvartal za redom. Svjetski analitičari svrstavaju našu ekonomiju među 10 najgorih na svijetu. Također sve domaće institucije od HNB-a, Zavoda za statistiku, bankarskih analitičara, proglašavaju ili prognoziraju novi pad BDP-a, što znači da, nažalost, odmah možemo obilježiti i nova zatvaranja radnih mjesta. Prema službenim ocjenama, na području Unije jedino je još Hrvatska u recesiji, jer ova vlast ne zna napraviti plan investicija i program izlaska iz krize. Naši mladi, što je posebno bolno, njih čak 52% danas nemaju posao. Za svog mandata ova vlada otjerala ih je 30.000, uglavnom visoko obrazovanih, preko granice. Na sve rečeno je trebao bi reagirati i predsjednik Republike, no Ivi Josipoviću je, kaže prvi HDZ-ovac, važniji vlastiti od kreditnog rejtinga države. Nije se usudio kritizirati Milanovića, zato je se boji da bi mu ovaj uskratio potporu za predsjedničke izbore. No, moram ovdje reći ono što osjećam i znam. Biće on prvi predsjednik Republike koji je trajao samo jedan mandat. Između ostalog, i zbog toga što će ovaj put imati pravi HDZ na drugoj strani, koji je istaknuo pobjedničku kandidata, a to je gospođa Kolinda Grabar-Kitarović. Osvrnuo se Karamarko i na stav pojedinih medija, kako ih je nazvao režimskih, te naglasio kako su za njih jedine relevantne ankete izbori, a oni jasno kazuju da HDZ pobjeđuje. Isto se očekuje i u drugom krugu izbora za vukovarskog gradonačelnika. Mi u gradu Vukovaru nakon dugih godina osjećamo apsolutno bezrezervnu podršku predsjednika središnjice svih vas ovdje i cijele Republike Hrvatske. I zato, dragi prijatelji, mogu samo zaključiti ovu kratku priču. Idemo zajedno u pobjedu u drugom krugu, zajedno ćemo osigurati kvalitetni život svim Vukovarcima, borit ćemo se za svako radno mjesto i za svakog pojedinca, jer i Vukovar, ali i cijela Hrvatska zaslužuju bolje. Nakon te pobjede nićemo nastaviti i to najprije predsjedničkim, a zatim i na parlamentarnim izborima, zaključio je šef najjače oporbene stranke na 16. izvještajnom saboru Hrvatske demokratske zajednice. Što se mene tiče, ja ću nastaviti ovom istom taktikom. Neću ništa raditi na svom takozvanom PR-u, neću ništa napraviti da budem zvijezda, ali ću sigurno sve napraviti da ova stranka bude najjača u Hrvatskoj i da pobjeđuje i da ostvari snove naših branitelja i da ostvari realizira političku doktrinu doktora Franje Tuđmana. Hvala lijepo. U nastavku dnevnika redovita rubrika Nedjeljom. Tjedni pregled zbivanja. HDZ s koalicijskim partnerima pobjednik je izvanrednih izbora u Vukovaru. Gradonačelnik će se ipak birati u drugom krugu 29. lipnja. Kandidat koalicije predvođene HDZ-om Ivan Penava osvojio najviše glasova i ima 47,43% glasova, dok je Željko Sabo drugi sa 36,42% glasova.
U Županjskoj gimnaziji za učenike s poplavljenih područja Županjske Posavine održan je ispit državne mature iz matematike. Ispitu je pristupio 251 maturant iz tri škole s poplavljenog područja Gimnazije obrtničko-industrijske i tehničke škole iz Županje. Volonteri Hrvatske komore inženjerstva utvrđivali su stanje u Strošincima. Fotografiranje objekata, potom izrada zapisa, aktivnosti su koje se provode. Ovo je tek prvi dio posla jer nakon ovoga slijedi izrada zapisa i troškovnika kako bi se što prije započelo s radovima koji su predviđeni za sljedeći mjesec. Nakon Strošinaca ekipe volontera nastavlja s aktivnostima na području drugih poplavljenih područja. Osim rada volontera na procjeni šteta, Strošinčani marljivo rade u otklanjanju zečih nasipa te u košnje visoke trave. Pjesak treba otkloniti i dati ga onome kome je najpotrebniji, napomenuli su radnici, koji unatoč velikom poslu brižno rade. Njih 40 zaposleno je na javnim radovima te čine sve kako bi njihovo selo bilo lijepo kao nekada. Koliko je teška financijska situacija u državi potvrđuju i sindikalisti. Da bi se redoviti mjesečni obiteljski troškovi podmirili, plaća bi trebala biti oko 1150 eura. Kad bi taj iznos eura pretvorili u kune, dobit ćemo podatak da obiteljska košarica iznosi nešto više od 8500 kuna, što danas rijetko tko ima. Jer malo bolje plaćeni radnik danas prima tek 700 eura plaće, daleko od one s kojom bi se lakše živjelo. Nezadovoljni funkcioniranjem svoje stranke, 50 članova HSLS-a danas je predsjedniku gradskog odbora HDZ-a Vinkovci Mladenu Karliću uručilo pristupnice za članstvo u HDZ. Karlić je prilikom preuzimanja pristupnica naveo kako sve više građana prepoznaje mogućnost da kroz Hrvatsku demokratsku zajednicu mogu doprinijeti boljem životu u gradu na Bosutu. Obilježen je blagdan Tijelova. Uz ovaj blagdan, poznat kod nas i kao Brašančevo, vezane su procesije kojima se vjera javno svjedoči. Mnogi vjernici su pohodili svete mise i sudjelovali u procesijama. Osobito svečano je bilo u Tordincima. Ponovno, baš kao i uoči svake cijene, priča o otkupnoj cijeni pšenice. Nezadovoljni zbog otkupne cijene pšenice, seljaci su često pravdu tražili na cestama. Time cijenu nisu podignuli, osim što su sebi na pleća natovarili kazne i troškove. Ovoga puta na ulice, kažu, neće izlaziti. No i više nego očito da će i ove godine biti poprilično vruće na žetvenoj pozornici. U razdoblju od 5. do 18. lipnja u 128 hrvatskih gradova na inicijativu sindikata prikupljani su potpisi za raspisivanje referenduma. Inicijativu je pokrenulo 17 sindikata iz javnog sektora koji su, kako sada stvari stoje, prikupili potreban broj potpisa za raspisivanje referenduma protiv outsourcinga. Potpisi su se prikupljali u svim gradovima Vukovarsko-srijemske županije. Najviše građana svoje nezadovoljstvo za izdvajanje pomoćnih poslova u javnom i državnom sektoru iskazalo je u Vinkovcima. Hrvatska se ne slaže s Europskom komisijom koja je početkom mjeseca preporučila da bismo trebali ubrzati planirano usklađivanje odlaska u mirovinu. Prema našem zakonu u mirovinu bi se sa 67 godina odlazilo tek od 2030. A Brisel traži da to bude mnogo prije. Potpredsjednica vlade, ministrica socijalne politike i mladih Milanka Opačić istaknula je da će vlada ustrajati u argumentiranoj borbi da se u Hrvatskoj tek od 2030. povisi dob za odlazak u mirovinu na 67 godina života. Tijekom čišćenja obiteljske kuće uništene u poplavi smrtno je stradao 14-godišnjak i to od trovanja ugljičnim monoksidom, a ne od strujnog udara kako se isprva mislilo. Iako je obavljena obdukcija, policija poručuje da se okolnosti slučaja još istražuju. Do tragedije je došlo u petak u popodnevnim satima kada je dječak zajedno s obitelji radio na sanaciji i raščišćavanju poplavom pogođene obiteljske kuće u Gunji. Humanitarni rad i trud treba zabilježiti, pa su tako volonteri grada Otoka i Komletinaca, koji sudjeluju u pomoći osobama s poplavljenih područja, tijelima poslali poruku zajedništva i nesebične pomoći, a kao trajni podsjetnik sve zabilježio fotograf milenijskih fotografija Šime Strikoman, koji se vinuo u zrak te zabilježio 414. milenijsku fotografiju. Na kraju smo nedjeljnog dnevnika. Hvala što ste i večeras bili s nama, poštovani gledatelji. Ostanite uz program Vinkovačke televizije. Doviđenja.